katastrofa. Naravno, tu još postoji mogućnost žalbe državnog odvjetništva i vidjet ćemo u kojem smjeru će to u konačnici otići i kako će završiti, ali već to da prvostupanjski sud odbija jedan dokaz državnog odvjetništva koji je proveden u istrazi je apsolutna sramota. I netko bi u državnom odvjetništvu za to morao odgovarati. Neki moji kolege se šale da je netko drugi, a ne državno odvjetništvo, poslovalo na takav način, već bi si navukao USKOK na vrata. Dakle, ovo je skandalozno. Što se tiče ovog drugog, kada govorite o mešetarenju nekretnina, pa to je direktna posljedica Lex Agrokora. To je direktna posljedica onoga što je država napravila. Uzela je jednom mufljuzu, Todoriću, da bi onda na kraju to završilo kod drugih, koji se ne ponašaju apsolutno ništa, ništa odgovornije nego što je to bilo prije, i ako se ovako nastavi, ne bi nas uopće trebalo iznenaditi da za 2, 3 ili 4 godine jedna druga vlada bude prisiljena umjesto Lex Agrokora donositi Lex Fortenova. Planirate li možda Bunjevcu njegovim partnerima? Dakle, u ovom trenutku ono što je ključno je da državno odvjetništvo počne napokon raditi svoj posao. Ovo sve što vi govorite, sva ta mešetarenja, to ulazi u domenu državnog odvjetništva. Mi kao političari u ovom trenutku o tome možemo samo govoriti, ali državno odvjetništvo je to koje mora reagirati ako je bilo kršenja zakona, da ga i procesuje. To je njihov posao, to je njihova zadaća, a mi ćemo itekako govoriti o radu državnog odvjetništva, u krajnjoj liniji to kontinuirano činimo i tražit ćemo sve do izbora smjenu glavne državne odvjetnice, jer je to naša obveza, a nakon izbora jedna od prvih stvari biti će da se na čelo državnog odvjetništva dovedu profesionalci, odgovorni ljudi kojima je jedino i isključivo poštivanje zakona na pameti. Gdje je predmet stajao u ladici dok se nije pojavio Ured europskog javnog tužitelja, i sad bih mogao tako nabrajati i preko početka sjednice koju smo predvidjeli. Ali činjenica je da je državno odvjetništvo do dolaska gospođe Hrvoj Šipek imalo integritet. Zadnjih godina ga rapidno gubi. I zato vidimo da postoje i problemi oko toga ko želi pod ovim uvjetima doći uopće raditi u to državno odvjetništvo. To je postao državni problem, a u tom državnom odvjetništvu ima jako puno ljudi za koje sam uvjeren da se crvene kada vide što im šefica radi.